Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jednu emisiju o obitelji. Danas je zapravo kod nas jedna mala svečanost jer je ovo emisija uoči obilježavanja Međunarodnog dana osoba s invaliditetom. Znam da ćete mnogi reći, ma svaka emisija zapravo tome posvećena jer afirmativno govorimo o onima koji zbog bilo zdravstvenih ili socijalnih teškoća nešto ne mogu, ali mi upravo promoviramo sve ono što oni uistinu mogu, odnosno odgovornost svih nas ostalih u društvu, cijele zajednice, da im pomognemo da pokažu što uistinu mogu napraviti. Dakle, zatrpana sam mnogobrojnim pozivima, mnogobrojne se izložbe, koncerti, plesne večeri, puno toga se događa u čast naših članova osoba s invaliditetom. Uglavnom su to pokretači, organizatori, udruge, a to su opet roditelji koji uglavnom volonterski rade na promicanju kvalitete življenja svoje djece. Dakle, svima vama evo unaprijed iskreno čestitam. Ne možemo svugdje biti i mnoge ostale emisije iz naše televizije će vas popratiti i u ponedjeljak i u utorak, nadam se i u ostalim danima. No, danas ću evo na samom početku emisije pročitati samo neka događanja koja će biti 3.12. dakle u ponedjeljak. Neke izložbe već i jesu, pa evo malo ću vas podsjetiti da odete tamo, pogotovo što me raduje da sve više škola odlaze gledati radove djece s teškoćama u razvoju. Dakle, dozvolite samo nekoliko informacija, a onda ću vas upoznati sa gošćama koje će govoriti o projektima koje su bile u ovoj godini, što su sve radili. Imamo ovdje i nagrađenu gospođu za promicanje prava djece. Evo, dakle, prije svega Hrvatska knjižnica za slijepe, dakle u Zagrebu, u Šenojnoj u ponedjeljak u 18 sati u povodu Međunarodnog dana osoba s invaliditetom otvara izložbu, likovnu izložbu radova na staklu pod nazivom Ja mogu, od Tina, Ivana, Marina, dječaka s cerebralnom paralizom. Dakle, bilo bi lijepo da pred večer odete sa članovima svoje obitelji i da vidite što taj dječak, dakle unatoč cerebralne paralize, može napraviti i što zapravo želi poručiti svima nama. Također želim podsjetiti da je u tijeku izložba u Klovićevim dvorima i to umjetnika koji slikaju nožnim prstima ili ustima. Podsjećam da je kod nas već bio i gospodin Stjepan Perković. Nedavno je bila i sjajna reportaža u Dobro jutro Hrvatska kad su najavljivali tu izložbu. Možete je pogledati ili možda još škole imaju mogućnosti u ponedjeljak pogledati je, dakle, zadnji dan. Uistinu vrijedi pogledati. Nakon toga udruga osoba s cerebralnom paralizom Srce iz Splita poziva na svečanu premijeru filma Odgovor je ljubav, a pitanje. I to 3. prosinca u 18 sati u City Center One u dvorani 5. Autor filma je splitskoj publici već poznati Matko Petrić, a glazbu potpisuje član udruge Srce Leo Hajder. Evo, iskrene čestitke i njima. I sad na kraju, kako mi uvijek ovdje promoviramo kad govorimo o osobama s invaliditetom, drugačiju kvalitetu života, mir među ljudima, mir u svijetu, protiv rata. Tako sam odlučila da vas pozovem i u ponedjeljak 3.12. u 19 sati na vrlo zanimljivu izložbu duple fotografije s temom pokušaja apeliranja na mir u svijetu i sprječavanja ratnih sukoba. Autorica je Ivana Stanimirović, a izložbu možete doći pogledati. Otvorenje je u ponedjeljak 3. prosinca u 19 sati u galeriji Vladimir Filakovac u Dubravi 51a. Evo toliko uvodno. Iskrene čestitke svima vama koji ste organizirali izložbe. Nadam se da ćete se mnogi odazvati i posjetiti. Možda vas zabilježimo i kamerom. A danas je meni velika čast da mogu predstaviti gošće koje itekako rade jako puno rade cijelu godinu na promicanju kvalitete življenja osoba s invaliditetom. Prije svega pozdravljam gospođu Ljubicu Lukačić koja je zamjenica ravnatelja URIH-a. Poštovanje. Hvala vam što ste došli. Moram podsjetiti, poštovani gledatelji, kad god nam je gospođa Lukačić bila, da ste je zapamtili po tome što je imala onako vrlo autoritativni stav i gdje je rekla da o nama, osobama s invaliditetom, itekako puno ovisi kako će nas
i javnost upoznati, priznati i doživljavati ravnopravne. Dakle, govorila je vrlo otvoreno o problemima koji jesu u društvu, ali itekako o tome koliko i osobe s invaliditetom moraju mijenjati same sebe. Hvala vam na tome. Hvala vama na pozivu. S nama je i gospođa Ljiljana Ivković, autorica projekta Centar za rehabilitaciju djece s teškoćama u razvoju u Vukovaru. Poštovanje. Između ostalog, gospođa Ljiljana Ivković je nedavno i jedna od dobitnica nagrade Ministarstva socijalne politike i mladih za promicanje prava i zaštitu djece. Bila sam tamo, bila sam skoro kao vaša gošća tamo. Hvala vam lijepa i naravno o tome ćete mi isto puno govoriti. I s nama je magistra gospođa Marinka Bakula, pomoćnica pročelnice Gradskog ureda za socijalnu zaštitu i osobe s invaliditetom Grada Zagreba. Dakle, sve, apsolutno sve što se događa, svi projekti, svi okrugli stolovi, sve što je vezano sa promocijom kvalitete življenja osoba s invaliditetom prolazi kroz ruke gospođe Marinke Bakule. Ove godine nije bila kod nas u emisiji. Evo, s obzirom da je ova svečarska emisija, gospođa Bakula će nas podsjetiti na što to zapravo smo možda i mi propustili u emisiji reći, ali znamo koliko nam je kratka pa nismo sve uspjeli. Hvala vam lijepa što ste došli. Hvala vama. Kako je emisija pola sata i još manje, idemo odmah govoriti možda prvo o nagradama. Evo, poštovani gledatelji, da počnemo o nagradama da se možemo malo pohvaliti. Evo, molim vas, nagrađeni ste. Dakle, još sam zaboravila reći da ste isto tako dobili priznanje za nagrađeni literarni rad za natječaj kreativnost osobe s invaliditetom. Od nagradu ste dobili od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Dakle, puno je posla. Između ostalog ste i odgajateljica u dječjem vrtiću u Zagrebu. Pa, znate šta, nekako bih rekla uvijek, kako i kažem, mislim da to sve proizlazi zapravo iz odgajateljske duše. Jer volim reći, ja nisam ni pjesnik, ni književnica, ali sam odgajatelj koji je živio život odgajatelja prije nesreće, a nastojala sam ga i nakon nesreće produljiti onako kako ga mogu u ovom datom trenutku. A to je bilo pisanje. Eto, upravo to priznanje od Zavoda za javno zdravstvo je priznalo to moje dijelo prepjeva Ivane Brlić-Mažuranić, otkud je zapravo sve i krenulo 2004. A što se tiče nagrade koja me izuzetno čini, naravno da me i ovo priznanje čini ponosnom, ali nagrada za promicanje prava djeteta, to je nešto što čovjek može samo sanjati. Ono što radim, volim reći isto, moja profesorica kaže, Ljiljana, radite srcem. Ne razmišljate ništa nego da napravite kako mislite da će biti najbolje. A ono što radiš srcem, onda mislim da se nekada i zna dobro pokazati. A to moje što sam napravila sa srcem je bio upravo taj centar za rekreaciju djece s teškoćama u razvoju. Naime, znate, ja kao odgajatelj prije dok sam radila u skupini se je vidjelo da djeca s teškoćama gotovo nisu u nijednom programu sportskom. Djeca u vrtiću imaju sportski program pa su upisana dodatno, pa ne znam, djece s teškoćama u razvoju gotovo nema nigdje. Više su osuđeni na dom, na bolnicu i tako neko, ajmo reći, možda unutar udruge druženje. I tako je nastao taj centar. Moram isto tako sada naglasiti veliku podršku u stvaranju tog projekta mi je dala profesorica Andrijašević sa Kineziološkog fakulteta i ja sam joj beskrajno zahvalna. I to se zapravo zasniva da može se raditi u vrtiću, u dvorani, jer zapravo znamo da svaki vrtić ili škola ima dvoranu, da ima dovoljno sredstava za jednu rekreaciju, a sam program provode volonteri, studenti. Mogu Kineziološkog fakulteta, a isto tako mogu fizikalne terapije. A to je ono nešto prekrasno što se dogodilo u Vukovaru. U Vukovaru je nositelj udruga Vukovarski leptirići, pokrovitelj je grad Vukovar, a provode ga studenti veleučilišta Vukovar, fizikalne terapije i ja sam presretna da su svi zadovoljni i da imaju od toga velike koristi. To je zapravo prirodna integracija. To je ono što mi uvijek pozivamo, poštovani gledatelji, da u svakoj zajednici tekako osobama s invaliditetom može biti i bolje,
puno bolje i ljudski na neki način ako i mi dozvolimo, odnosno vrlo često se znaju čuti pitanja ili odnosno zahvale osoba s invaliditetom, hvala vam što ste nam dali. Ma nemamo mi ostali što vama date, vi to pravo već imate. Mi samo moramo vama pružiti mogućnost, kao što je u ovom slučaju bilo, da puno toga možete ostvariti. URIHO također, zapravo nekako se poklapa i dan URIHA i Međunarodni dan osoba s invaliditetom svake godine i tekako se to s velikim dignitetom obilježava. Najprije okrugli stol, zapravo vi sve govorite o tome. Eto. Evo, dozvolite mi da na početku pozdravim sve vaše gledatelje i da svim osobama s invaliditetom čestitam Međunarodni dan osoba s invaliditetom, a radnicima URIHA, osobito onima koji su osobe s invaliditetom, i njihov dan, dakle dan ustanove URIHO koji je sutra 2. prosinca. Kao što ste rekli, URIHO dakle svake godine tradicionalno već 10 godina obilježava ova 2 dana zajedno. Tako će to biti i ove godine u ponedjeljak 3. prosinca u koncertnoj dvorani Vatroslav Lisinski. Proslava ta 2 dana bit će, dakle, da tako kažem, cijeloga dana. Počinjemo već ujutro s nekim manifestacijama, ali u koncertnoj dvorani Lisinski u 4 sata popodne, dakle u 16 sati, bit će prije svega izložba radova svih udruga osoba s invaliditetom, koji će izložiti svoje radove, dakle sve ono što su tijekom ove godine napravili. Ta izložba je svake godine izuzetno dobro posjećena i mi smo jako ponosni na osobe s invaliditetom u gradu Zagrebu jer se doista jako dobro za taj dan pripreme. Održat će se paralelno s izložbom i okrugli stol, ove godine na temu pristupačnosti, dakle gdje će i osobe s invaliditetom moći reći sve ono što ih tišti i što misle da još uvijek nije napravljeno. Donijet ćemo i kvalitetne zaključke sa tog okruglog stola i naravno onda i zajedno u suradnji sa gradom Zagrebom. Moram reći, URIHO ovo ne organizira sam, nego se u suradnji sa gradom Zagrebom, sa našim uredom matičnim. Evo, gospođa Marinka Bakula će o tome vjerojatno nešto više reći. Nakon tog okruglog stola bit će onaj zabavni dio, dakle koncert u velikoj dvorani na kojem ćemo podijeliti povelje i zahvalnice, priznanja svima onima koji su to ove godine zaslužili. Hvala vam lijepa. Ma zapravo svake godine, poštovani gledatelji, kad govorimo, zapravo ova tema pristupačnost uvijek cijele godine je aktualna, ali Zagreb, pa pogotovo Koprivnica, uvijek se nekako ističe kao grad pun senzibiliteta, pogotovo o mnogobrojnim projektima. Evo, gospođo Bakula, molim vas, možda kroz ovu godinu onako da kažete koji su to najistaknutiji projekti s kojima se uistinu ponosite, jer puno toga treba još napraviti, puno toga je započeto ove godine, ali itekako se imate čime pohvaliti. Izvolite. Pa ja bih htjela reći da nije slučajno ove godine tema pristupačnost. Kad govorimo o pristupačnosti, onda mislimo na pristupačnost i sadržajima i objektima, dakle ne samo ona fizička pristupačnost osobama sa tjelesnim invaliditetom, nego prilagodba i dostupnost svih sadržaja. Pa evo i ova emisija ovdje, imate tumača za znakovnog jezika za gluhe osobe, evo tu imate rampu, dakle vodite računa o tome da vas mogu gledati i pratiti sve osobe sa različitim vrstama teškoća. O toj pristupačnosti grad Zagreb već dugo vodi računa, a ove godine evo i tema je pristupačno društvo za sve, dakle društvo koje je inkluzivno i pristupačno svim osobama, pa i osobama s invaliditetom. I pod načelima univerzalnog dizajna, jer je to sve ono što hoćemo, dakle da osobe s invaliditetom budu uključene u redovni život, a to je jedino univerzalnim dizajnom. Ono što je ove godine tema zadana od Svjetske organizacije Ujedinjenih naroda
Mi smo nekako ove godine pratili i tu temu i kroz niz aktivnosti, pa evo imali smo u okviru Europskog tjedna mobilnosti koji već godinama grad Zagreb svrstava u vrh gradova po pristupačnosti i mobilnosti, pogotovo za osobe s invaliditetom. Imali smo i tematsku raspravu na sjednici Skupštine. Tema je bila pristupačnost grada Zagreba za osobe s invaliditetom i čini mi se da smo nekako ove godine pripremali se za sljedeće razdoblje kad ćemo donijeti taj preostali dio koji nije prilagođen za osobe s invaliditetom, donijeti smjernice u okviru sljedećeg programa do koje godine moramo završiti taj sustav koji nas je pratio dugi niz godina, dakle ono što nije prilagođeno za osobe s invaliditetom. Imamo tu sreću da se sve što se gradi i što se već nekoliko godina planira ipak radi u skladu sa pravilnikom o pristupačnosti, dakle poštuje se sve ono što je zadano. Uz pristupačnost možemo primijeniti ga na sva područja života, jer grad Zagreb je taj koji treba brinuti na svim područjima života o svim osobama s invaliditetom, dakle generalno i koordinativno na nivou grada. Možemo reći da su prioriteti bili ipak usklađeni sa organizacijama civilnog društva, dakle sa samim osobama s invaliditetom, naravno koliko je god to moguće i naravno proračun je taj koji uvijek diktira određeni tempo. Što se tiče grada Zagreba, evo možemo reći da smo zadržali, tu možemo reći da je to dobro, iako možda to ne zvuči tako, da smo zadržali onaj nivo i prava i standarda koji je do sada postignut u području proračuna i projekata za osobe s invaliditetom. Da, unatoč teškoj situaciji i postoji konsenzus i gradske uprave na čelu sa gradonačelnikom, predsjednika Skupštine i Skupštine grada Zagreba o tome da se zaista vodi računa da projekti i programi koji su namijenjeni osobama s invaliditetom ostanu barem na istom nivou ako se ne mogu razvijati. Naravno da kroz suradnju sa organizacijama civilnog društva i orijentaciju na usluge, socijalne usluge, dakle ne samo usluge socijalne skrbi, nego u širem smislu socijalne usluge, vodimo računa o tome da iskoristimo sve postojeće potencijale i resurse, da te usluge budu dostupne i drugačije za osobe s invaliditetom. Sad je ovo više bio kao politički dio. Dakle, to je bila takva retorika. Idemo sad, molim vas, samo podsjetite na projekte. Uistinu imate od Malog doma, Silvera. Malo nam to samo pojasnite, jer samo još da podsjetim, evo, poštovani i dragi svi osobe s invaliditetom u Kninu. U prvom mjesecu gostujete mi odmah drugu subotu. Toliko sam puta već obećavala i ovim krovnim udrugama iz Splita. Evo, u prvom mjesecu, dakle u siječnju, imat ćete mogućnost, pogotovo za Knin, jer vrlo, vrlo često mi se javljaju gledatelji kako im osnovne institucije nisu prilagođene, a da ne govorimo o stambenim zgradama. Prema tome, prvi mjesec Knin, Split, Omiš i svi vi dragi koji mi se javljate i stalno kažem bit ćete u prvom mjesecu. A sada čujemo, jer ja znam kako je njima sad slušati ovo, sve što ste rekli, u suradnji s udrugama, u suradnji, proračun se nije smanjivao, teška je situacija, ipak idemo, a kod njih to uglavnom stagnira. Dakle, molim vas sad projekte, pa idemo onda na druge gošće. Pa evo, ja mogu reći da smo mi razvijali specifične vrste usluga, rekla bih jedan nadstandard u gradu Zagrebu, ali ipak za cijelu Hrvatsku. Su to naše ustanove koje su uglavnom socijalne skrbi, koje su namijenjene gradu Zagrebu, ali i cijeloj Hrvatskoj, jer su uglavnom u suradnji sa ministarstvom, nadležnim ministarstvom zdravstva, socijalne skrbi, odnosno socijalne politike i mladih i udruga, tako da evo, nabrojit ću samo 3-4. Jedna od njih je Mali dom koja je dnevni centar za rehabilitaciju djece sa višestrukim oštećenjima. Dakle, zajedno sa udrugom krenuli smo u jedan sustav i koji je evo, na neki način projekt grada Zagreba za cijelu ovu regiju. Protekle godine ta djeca sa višestrukim oštećenjima u okviru rane intervencije konkretnim rezultatima pokazalo se da je rana intervencija nešto što je ušlo i u Zakon o socijalnoj skrbi.
I mnogi kažu, nažalost, nema dovoljno kapaciteta koliko bi trebali. Tako je, mali dom je ustanova koja je opremljena suvremenom tehnologijom, ali prije svega znanje osoba koje rade tamo i koji su sticali godinama je glavni kapital. I to je ono gdje bi roditelji itekako voljeli imati priliku svoje dijete tamo dati. Idemo dalje. Tako je. Zatim, evo, Silver, ustanova koja razvija isto tako neke specifične usluge u kojoj su uključen pas rehabilitacijski, terapijski i pas za osobe, slijepe osobe, dakle pas vodič. To je program koji se razvija u suradnji sa udrugom za školovanje pasa vodiča i nadležnim ministarstvom socijalne skrbi i gradom Zagrebom. Ta ustanova je kroz nekoliko godina razvila i neke nova znanja, nove tehnike, pa evo sad nedavno smo imali podjelu certifikata za jedno 40-ak stručnjaka iz cijele Hrvatske pod vodstvom njemačkih profesora i stručnjaka i za ranu intervenciju i multisenzornu integraciju u kojoj evo prvi put je uveden pas, rehabilitacijski pas. To zaslužuje temu za jednu cijelu emisiju. Tako je, dakle, pas kao, ajde nazovimo to, pomoćno sredstvo za rehabilitaciju je pokazao se kroz ustanovu Silver kao vrlo važan faktor. Dobro. Grad Zagreb, ne znam, vi imali ste nekoliko emisija, evo negdje se raspetljava i onaj čvor oko Centra za autizam. Upravo sad se završava radovi na prostoru, jednom dijelu prostora Centra za autizam u gradu Zagrebu. Koncert humanitarni koji će biti za prikupljanje opreme je 27.2. Evo i vaša kuća se uključila u praćenje i nadam se da će biti emisije u kojima će se malo pobliže govoriti o tome. Već smo govorili, to stvarno treba, to smo rekli. Životne zajednice i krenuli smo u sustav tako da gradit će se centar. Vrlo brzo već su odmakli pripreme za obrazovni centar, za naglasak na obrazovanju u Oporovcu, a ove životne zajednice polako evo dobivaju svoje obrise uglavnom u ovom istočnom dijelu grada u kojem naravno sudjeluju organizacije koje brinu osobama. Kad to slušam, poštovani gledatelji, moram se prisjetiti svih vas koji se javljate, a imate djecu s autizmom iz Slavonije. Dakle, svi gravitirate ovdje negdje prema Zagrebu, zato je ovaj centar itekako bitan. A još bi bilo bitnije da se može tako nešto, takvo jedno gradsko poglavarstvo preseliti tamo, pa da se dobije taj senzibilitet i da ti gradski moćnici koji raspoređuju novce, da im djeca, pogotovo s autizmom, stvarno je tamo veliki problem, da budu prioritet. Ali ako mogu samo još jedno reći, evo kolegica je rekla da djece s teškoćama u razvoju nema. Samo ću dati podatak da u gradu Zagrebu, to smo i mi bili iznenađeni, dakle svake godine taj broj djece u sustavu redovnog odgoja i obrazovanja sve veći. Evo vrtićima i osnovnim školama preko 10.000 djece sa različitim vrstama teškoće je uključeno u redovni sustav. Dakle, to je broj puno veći od prije 2 godine i svake godine, a to nam je zapravo bio cilj, integracija i ja vjerujem da ćemo ipak doći do toga da budemo inkluzivno društvo za osobe s invaliditetom. Pa tome težimo, ali sjajno je onda dati dobre primjere. Idemo sad prisjetiti se, poštovani gledatelji, kad sam imala emisije o virtualnim radionicama, pa kad nam je gostovala profesorica Višnja Majsec-Sobota, koja je prepoznata, evo sad sam čula i u Europi po tome, kako zapravo aplicirati, kako dobiti novce. Znate, mnogi vi u udrugama kažete nemamo novaca za nekoga platiti da nam sastavi projekt, a mi to ne znamo. A onda je gospođa profesorica Majsec rekla, mi to možemo naučiti, ne moramo nekoga plaćati, mi to možemo naučiti i kad vidimo što hoćemo, stavimo se u gabarite naših mogućnosti, idemo to probati uz pomoć, onda formulirati i tražiti, reći, kao što je ovaj dječak koji je pozvao na izložbu rekao, ja to mogu, dakle mi smo tu, pomozite nam. Izvolite.
Pa je, evo, kolegica koju ste spomenuli, naša rukovoditeljica rehabilitacije, gospođa Višnja Mesić-Sobota, je o virtualnoj radionici vjerojatno detaljno sve rekla u vašoj emisiji. Virtualna radionica kao i radni centar su dva novija projekta kojima se URIHO bavi. Ono što je, moram još reći, da je virtualna radionica, da smo za nju dobili sredstva putem IPA projekta. Evo, to je to. Dakle, pokazali ste da možete, prepoznati ste i... Jasno. Tako. Radni centar i virtualna radionica služe nam kako bismo kroz njih osobe s invaliditetom osposobili za buduće zapošljavanje. Ono što je izuzetno važno da naš stručni tim procijeni osobe s invaliditetom koje su zapošljive. Morate znati da kad osobe s invaliditetom završe svoje obrazovanje, mnogi ne rade godinama, nigdje. I da se sve ono stečeno znanje na neki način počinje topiti. U našem radnom centru, kao i u virtualnoj radionici, mi ih ponovo vraćamo natrag. To je ono što je najvrijednije i konkretno iz virtualne radionice, dakle ljudi koji su prošli virtualnu radionicu, većina njih se zaposlila na otvorenom tržištu rada. To je ono što je hvale vrijedno, jer nije i ne trebamo težiti samo zapošljavanju u zaštitnim uvjetima, dakle u zaštitnim radionicama kao što je URIHO. Ne možemo sve osobe s invaliditetom tamo zaposliti, dok kroz naš radni centar ljude osposobljavamo za zapošljavanje i pretežito su se zaposlili u zaštitnom zapošljavanju, dakle kod nas ili u nekoj drugoj zaštitnoj radionici. I ono što još želim reći da će URIHO uskoro, to je isto tako jedan od novih projekata, ja vjerujem već evo sad tijekom 12. mjeseca otvoriti portal za osobe s invaliditetom. To je prvi portal za osobe s invaliditetom na kojem će i raditi osobe s invaliditetom. To sam htjela čuti. Evo, to je bitno, da. Gdje će, na njemu će biti sve informacije koje se tiču osoba s invaliditetom. Dakle, od njihovih prava i obaveza, naravno. Moći će i udruge i osobe s invaliditetom pojedinačno postavljati pitanja. Dakle, ono što ih muči, problemi koje ne mogu riješiti, možda se sretnu i sa problemima u ostvarivanju svojih prava u bilo kojem sustavu. Stručni ljudi će im na ta pitanja u vrlo kratkom roku odgovoriti. To je ono od čega očekujemo. A to je zapravo i jedna nada i optimizam i ona jedna dodatna snaga koja uistinu treba. Dakle, poštovani gledatelji, to nije samo kao druženje na Facebooku pa sad da nam prođe vrijeme, nego zapravo ono samo potvrđivanje i nekakvo samopoštovanje. Ovaj je nešto uspio napraviti, možda je bio još u težim uvjetima nego što sam ja, pa pokušat ću i ja, pa pokucat ću i ja na ova vrata ili ne znam negdje. Zato je to hvale vrijedno i ovo je sjajno, ovo je zapravo premijera da čujemo da će to biti. Ovoga moram reći da smo uključili. URIHO inače ima oko 500-tinjak zaposlenih ljudi. Od toga je više od 300 osoba s invaliditetom, ali sa virtualnom radionicom, sa radnim centrom i sa svim drugim segmentima u kojima sudjeluju osobe s invaliditetom, dakle od kreativnih radionica koje isto tako imamo, ima nas oko 800. To je u odnosu na prije 10 godina, ako mogu reći, jedan veliki korak naprijed i mi se izuzetno tome veselimo. Potvrda tome su, poštovani gledatelji, i međunarodni stručni skupovi o zapošljavanju koji ste također organizator zajedno sa Gradom Zagrebom i gdje zapravo se vidi i pomeću se te granice i zapravo ne samo granice gdje se javljaju poslodavci da zapošljavaju, nego se javlja sve više i o samozapošljavanju. Dakle, javljaju se ljudi koji kažu ovo, kako ste rekli, ma neću ja 2 ili 3, 5 godina negdje sam, idem pokušati nešto sam. I onda tamo na primjeru vide
na jednom mjestu i stručnjake koji puno znaju i one koji su već nešto probali, to je onda ono što kažemo. Ja mislim da smo, ako mogu reći, tim već tradicionalnim skupovima koji se održavaju svake godine u Zadru, dakle u suradnji sa Gradom Zagrebom i Fondom za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom, osobama s invaliditetom i poslodavcima, ali prvenstveno osobama s invaliditetom dali jedan vjetar u leđa. Nije lako krenuti u neki posao sam, međutim imamo iskustva da su osobe s invaliditetom ipak odlučile i na takav vid zapošljavanja, što je, ja vjerujem, i naša budućnost. Dakle, tu je Uriho, fond smo spomenuli, dakle i Grad Zagreb, odnosno ta lokalna zajednica. Vi ste uvijek to isto tako vrlo često promovirali. Dakle, na lokalnoj zajednici je da vidi što može od svojih resursa napraviti, a na širem društvu je, na našoj vladi, na ministarstvima, da bolje koordiniraju i da osim tog vjetra daju i konkretnije mogućnosti da se ti projekti ostvare. Ako ja mogu ovo što ste vi spomenuli, kako bi bilo dobro da se jedan takav Grad Zagreb preseli u neki drugi grad, ja ne bih to tako rekla. Ne damo mi naš Grad Zagreb, jer su se osobe s invaliditetom jako trudile da upravo imamo to što danas imamo, naravno uz veliki senzibilitet, pa čak ne bih rekla možda i senzibilitet, nije to uvijek ono što nama treba, nego razumijevanje, uvažavanje, jedan partnerski odnos i da nam se omogući samo izjednačavanje mogućnosti, ništa drugo. U Zagrebu je to uspjeli, u Kninu i drugim sredinama nisu. Lokalna zajednica koje još nisu, trebala bi donijeti svoju strategiju po uzoru na nacionalnu strategiju izjednačavanja mogućnosti i od tuda sve kreće. I akcija osoba s invaliditetom koje to moraju pokrenuti, inače ništa. I ne biti sa strane i ne čekati da drugi odlučuju. Gospođo Ljiljana, molim vas, sad vi pričajte onako otvoreno iz srca, kako ste rekli da vas srce uvijek vodi, ma sve nas srce uvijek vodi najbitnije, u najbitnijim stvarima. Dakle, kako je vama raditi? Dakle, osoba ste s invaliditetom, kako je vama u toj integraciji sa ostalima koje nisu i čemu i na koji način vi učite i svoje kolegice i djecu? Pa gledajte, ja sam po prirodi vrlo živahna i imam, rekla bih, dosta energije, pa tu nastojim energiju kreativno usmjeriti i ja sa svojom radnom sredinom se jako dobro snalazim. Radim sa odgajateljima, a odgajatelji su vrlo maštoviti i uvijek imamo neke zajedničke teme, tako da ja sa 100% sigurnošću mogu reći da se moj invaliditet mu mnogo puta čak ni ne vidi. Tako bi trebalo biti, da ste ravnopravni. Jasno. Pa zato i u vrtiću, evo, ja moram reći, moj vrtić Zapruđe je uvijek u nekim prekrasnim aktivnostima u kojima se mi nadopunjavamo. Ja sa svojim dijelom, onim što ja kao osoba s invaliditetom mogu u odnosu recimo sa kolegicom u grupi sa djecom. Evo, ne znam, ja u svom vrtiću uđem u grupe pa pričam priče djeci, recimo ono što se tiče samog rada s djecom, iako moj opis poslova više nije onaj odgajateljski u radu u skupini. Ja radim nešto malo drugačije, ali sam tamo. Imam priliku se dokazati i pokazati naprosto što jedna osoba s invaliditetom može. A mislim da mnoge osobe s invaliditetom jako puno mogu i da im samo treba dati priliku da krenu. Jer, znate, ja kad sam startala, ja sam duše u svojoj nesreći i rehabilitaciji krenula u ovaj smjer kreativnosti pisanja, pa sam se tu nekako potvrđivala jer, eto, dobro je krenulo. Ali svi mi zapravo i bez invaliditeta, ja kad sam počela raditi bez invaliditeta trebala sam jedan period adaptacije, jel tako? A osobama s invaliditetom je isto tako potrebno. I mislim da svaka osoba s invaliditetom, pogotovo ako u sebi, u svojoj duši nešto krije, može vrlo lijepo izraziti. Pozitivno krije, da ne bi neko pomislio. Pozitivno ima. Uvijek mislim na pozitivno. Uvijek mislim na pozitivno i na stvaralaštvo, na onaj međuljudski pozitivan odnos, bilo među osobama s invaliditetom ili među nama svima zajedno. Koliko je djece s teškoćama u vašem vrtiću?
Pa u ovom trenutku ne znam točno sada, jer ja sam sad neke druge stvari radila, ali gledajte, svako dijete s teškoćom koje uđe u redovni proces vrtićki je apsolutno integrirano i odgajatelji jako puno pažnje posvećuju i u radu sa djetetom i u radu sa njegovom obitelji. I to je ono važno. Važno je povezati sve zajedno. Skupinu, odgajatelje, vrtić, stručni tim bez kojeg to ne može biti. Mi zajedno puno možemo. Tako je, upravo to. Pa zato, evo, ne znam, moji projekti koje sam ja vodila, vi dobro znate i već smo javnost upoznali, to je recimo program Tolerancija kroz priče Ivane Brlić-Mažuranić, gdje smo krenuli kroz Ivanine priče senzibilizirati predškolsku djecu. Mi smo tu senzibilizirali i roditelje kroz te 3 godine. Tako da zapravo kada se radi na takav način, kada postoji dobra komunikacija između ljudi koji su u cijeloj toj ekipi, djetetu može biti samo dobro i dijete može dobro napredovati, može se razvijati u skladu sa svim njegovim zakonima. Zapravo se trebamo vratiti najiskrenijima, najmlađima, onako njihovim onim velikim očima i iskrenim osmjesima. Oni su najbitniji. Hvala vam lijepa. Poštovani gledatelji, za tjedan dana borit ćemo se s alkoholom, odnosno s ljudima koji su ga uspjeli pobijediti. Hvala vam lijepa i svako dobro.